Drugo, ja sam nekada davno pričao o odlasku na more. I ljubiteljima mora nije se dopala moja priča. I to je logično, to shvatam i razumijem. Znači, to je potpuno realno da čovjek kada nešto voli, pa mu to neko degradira ili zabrani slično tome, da se nađe, jel tako, u neobranom grožđu, pa onda, jel tako, slijede izjave osude na račun onoga koji je to kazao. I ne želimo tome dalje pričati. Nego često mi ovih dana dolaze poruke i pitanja, kažu, eto ti zabranio more, može li se ikako ići tamo gdje nema nikoga, gdje je ovo, gdje je ono. Neki su razumijeli da se ne smije nikako, ne smiješ doći i pogledati u more. Pogledaš u more, oslijepit ćeš. Biće nekakav belajvjel. Svako ko je pažljivo poslušao, a ja vas zamoljavam, ne samo mene i druge daje, da slušate pažljivo što daje priče. Isključiš aparat, to tako, staviš ga na rečunu, najbolje da ga isključiš, i slušaš što daje priča. I da shvatiš šta je htio kazati. Jer ne može se uvijek pričati podrobno. Ne pričamo maloj djeci, ne pričamo, jel tako, pričamo odraslim osobama, izgrađenim osobama koje shvate i razumiju šta se želi kazati, jel tako? Pa kad se ponekad kaže nešto simbolično, treba shvati i razumjeti u duhu u kome je taj govornik htio to da kaže. Mi smo govorili je po odlasku na more gdje je šta? Plaža i gdje je golotinja. I to smo spomenuli više puta. Plaža, golotinja, miješanje i tako dalje. I to, braćo, nije nikada ni četvrt alima, ni ušur alima, desetina alima nije rekla da je to dozvoljeno. Takav se nije rodio i neće se roditi do sudnjeg dana, da znate odmah. Da je alim rekao, možeš ti otići, ti kad sidiš pored nje, ona je tebi. Ti nju smataj sestru. Da, ko tebi črt, bitno je da je tvoje srce čisto, to je tvoje sestra pored tebe, To nije niko kazao. To nije niko kazao i kada smo govorili, znači o odlasku na more, kažemo o odlasku tamo gdje je golotinja. I fino smo tu spomenuli, ako neko može naći na jezeru ili nekom mjestu gdje ode daleko sa svojom porodicom, Allah te poživio, ide, nikakav problem nije. Tako i na moru. Ako ti možeš prići moru i doći do mjesta gdje nema ono što je uzvišeni Allah zabranio, nećeš vidjeti avreteni muškaraca, a posebno žena, i možeš otići negdje daleko da se smjestiš sa svojom porodicom nasred mora, pa tako, između Hrvatske i Italije. I otišao negdje da se odveslao tamo i kupaj se živio mjesec dana ostane, ako ćeš, to je tvoje. Ko to može zabraniti? Ako to možeš na jezeru, možeš na moru, možeš na rijeci, možeš svugdje. U protivnom, muž i žena mogu doći na obalu njih dvoje i kupati se i da budu razgolićeni jedno i drugo ako znaju da ih niko ne vidi. Međutim, odakle nam to? Mogu li biti? Mogu biti, nikakve smetje. Ako zna da može ga da ga niko ne vidi. Nije obala problem po sebi, more nije problem. Ashabi su bili 13 dana pored mora. More im izbacilo kita, jeli kita. Pa je 12 ljudi ušlo i sjelo u oko kita. Uzeli su jedno rebro i sjeo je čovjek na najvećoj kameli, prošao i nije se morao saginjati. Udebljali se. I čak punili poslanik u Medinu, kita pa i on jeo. Amber se zove riba. Tako došlo kod muslima u Sahihu. Bili pored obale mora. Rekao je poslanik, bili pored obale mora. E, ovo za bila. Vibora. Kakve veze to ima? Problem je šta se tu nalazi. Od onoga što se kosi sa islamskim propisima, kod svih islamskih učenjaka bez razilaženja. Pa čovjek, ako može se naći nekako mjesto, nekakav zavlačak svojom porodicom, da ode, da upali grill, da bori, to je njegov nikakav problem nije. Ali ono što je zabranjeno je da se miješa sa golotinjom, to je da vam neko mozak ispira. Kako to možeš proći, ti dođeš, tu sjedeš malo, ti mokreš malo leđa, žena će te kazati ako ide, kako prilazi i tako da. Mante te priče. Mislim da ovo pitanje braću jasno svakome koje je pročitao ilmihal. Allahan, ilmihal, ako si pročitao, mora to biti jasno. Ako nije, moraš se vratiti da šerija. Nisi razumio. O protivnom, odu skupina, porodice odu negdje pa se odvoji i tako dalje, pored. Nije to znači problematično, ali se treba čovjek čuvati, znači da ne vidi neko njegov avret ili avret njegove supruge i da on ne vidi tuđi avret. Protivnom, ono što je halal, halal je.
Pa u tom pogledu, znači, tako treba gledati, znači, odlazak na mjesta koja mogu, jel, biti problematična.